od početka korizme pripravljali smo se na vazam, pokorom i dijelima ljubavi. Danas se skupljamo da s čitavom crkvom započnemo slavlje vazmenog otajstva, to jest muke i uskrsnuća Kristova. Gospodin s vama. I Isusom tvojim. Čitanje sve. Hvala usta djece čiste. Izraelo krasi ti, Davidovo svjetlava časti hvala ti, spasitelju.